i premijera Plenkovića. Izvolite. Danas, 22 godine nakon što je preminuo prvi hrvatski predsjednik, dr. Franjo Tuđman, prvi predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, jedan od njenih utemeljitelja, došli smo iskazati poštovanje velikom državniku, čovjeku koji je preuzeo odgovornost za Hrvatsku, za hrvatski narod u vrlo kompleksnim i međunarodnim okolnostima i okolnostima gdje se otvorio prozor mogućnosti da Hrvatska nakon dugih stoljeća stekne i svoju samostalnost, svoju neovisnost, svoje međunarodno priznanje. Uz veliku plebiscitarnu potporu hrvatskog naroda, uz hrabrost i odvažnost hrvatskih branitelja, bio je na čelu zemlje kada su se oslobodili okupirani teritoriji, bio je onaj koji je postavio temelje razvoja Hrvatske i demokracije i izgradnje institucija, pluralizma, socijalno-tržišnog gospodarstva, dao smjer prema Europi, prema Europskoj uniji, prema Sjevernoatlantskom savezu i danas, sada već više od 20 godina nakon njegove smrti, možemo realno ocijeniti njegov značaj u povijesti hrvatskog naroda i naravno u povijesti suvremene hrvatske države. Stoga smo danas ovdje i kao sljednici i njegove doktrine i njegove ideje o Hrvatskoj sa velikom obavezom da u ovo vrijeme kada mi uživamo povjerenje hrvatskih birača nastavimo raditi na dobrobit hrvatskog naroda i stoga mu još jednom zahvaljujemo na svemu što je učinio za Hrvatsku u presudnim trenucima hrvatskog naroda. Hvala. Hvala.